Upiši srednju školu Matija Antuna Reljkovića, postani poljoprivrednik i odaberi jedno od sljedećih zanimanja. Zašto odabrati srednju školu Matija Antuna Reljkovića i jedno od poljoprivrednih zanimanja? Poslušajte što o tome kažu naši bivši učenici. Dobar dan, drage učenice i dragi učenici, drage kolegice i dragi kolege. Moje ime je Ivan Šima Branković. Dolazim iz malog mjesta na istoku Brodsko-posavske županije, iz mjesta Kruševica. Student sam na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti ovdje u Osijeku. Studiram na drugoj godini diplomskog sveučilišnog studija na smjeru ishrana bilja i tloznanstvo. Svoj životni put, to jest životni put agronoma, započeo sam dakako na svom, to jest obiteljskom malom poljoprivrednom gospodarstvu. Obitelj se bavi dugogodišnjim plantažnim uzgojem jabuka na 24 hektara površina i pri upisu srednje škole nisam se dvoumio niti trenutka da kako koju ću srednju školu odabrati. Prvi izbor je bila srednja škola Matija Antuna Reljkovića u Slavonskom Brodu, to je srednja poljoprivredna škola. Tadašnji smjer koji sam upisao je bio agrotehničar, to je opći smjer, smjer na kojem učite sve općenito o poljoprivredi i mogu vam reći sa sigurnošću da definitivno za mene jedan od najboljih životnih uspjeha koje sam postigao je zasigurno u srednjoj školi koju sam upisao, jer količina stečenog znanja od samih profesora i svih ostalih činitelja koji čine jedno kvalitetno srednjoškolsko obrazovanje sam stekao upravo tamo. I temelj znanja, temelj na koji se nadovezuje sve ostalo znanje, mogu vam reći da je izuzetno visoko. Da li kad nastavite fakultetsko obrazovanje kao što sam ja, pa stečeno znanje koje steknete na takvom nivou srednje škole je zaista zavidan nivo znanja koji prenesete na fakultet. Ili ako se odlučite baviti poljoprivrednom proizvodnjom, zasigurno ćete imati dovoljnu količinu znanja da možete voditi jedno uspješno malo poljoprivredno gospodarstvo. Dakako, mogu vam reći sa sigurnošću da svi profesori ovdje na fakultetu cijene izuzetno srednju školu Matija Antuna Reljkovića i sve učenike koji dođu iz te srednje škole ovdje na fakultet. Zato jer količine znanja, ne samo stručnog znanja same poljoprivrede, nego količine znanja, općeg znanja, svih onih ostalih općih predmeta koji se uče u toj srednjoj školi su zasigurno na zavidnom nivou i pozivam vas da i vi budete dio obitelji male agronoma i da postanete učenici srednje škole Matije Antuna Reljkovića, jer mogu vam reći sa sigurnošću da će vam to biti najbolji izbor srednje škole. Hvala lijepa i do slušanja. Odaberi srednju školu Matija Antuna Reljkovića i upiši jedno od poljoprivrednih zanimanja. Vidimo se!